Zauvijek nas je napustio Milan Bandić, najdugovječniji i najkontroverzniji zagrebački gradonačelnik. Otišao je neporažen i neosuđen. O njegovu liku i dijelu još će se dugo govoriti. Samo stari ostali, Petro Šestero, baš i nema veli. Sve to otišao. Škrta zemlja i duhanska polja koje nema tko obrađivati, slika je Bandićeva rodnog kraja s početka 2000-ih, kada je on već postao važna karika na hrvatskoj političkoj sceni. Kako su nam tada govorili njegovi gostoljubivi sumještani, svi su putovi za brojne Hercegovce, među kojima je bio i Bandić, vodili prema Njemačkoj, Americi, Sarajevu, Splitu i Zagrebu. Tako je i sela Donji Mamić i zaseoka Pogana Vlaka u Zagreb krenuo i čovjek koji je postao politički fenomen jednog vremena. Tako je čvrst političar, tako je čvrst i bio za raditi. No Bandićev put kojim je krenuo iz Pogane Vlake nije bio nimalo lak, što nam je tada svjedočila i njegova voljena majka Blagica, ponosna na sinov uspjeh. Pa jesam, hvala Bogu, moje dite, a samo mi ga je žao, vela mu je posla, pa šta ću ja opet? Kad ga vidi na televiziji, onda stanem plakati, šta ću? Tako. Sad na 10. otišao u Njemačku, drago mi. A Milan išao u školu i dođi, pomaže meni, radi, beri duvan, niži. Uči, a po noći uči, nima ka po danu. Zdravlja mi mogu. Na preporuku učitelja poslala ga je na školovanje u Zagreb. O meni veli Blagica, samo sad je duvan i radi dan, noć, kaže Milan ti je prvi u razredu, najbolji učenik, ne kaže kupi para i radi duvan, kaže pa ga šalju u Zagreb, kaže i nek ja mi najbolju školu. More je, kaže, završiti jer je odličan džak i pametan. A bilo je problema, i on je jedan... Tamo čovjek mi bija bolestan i ja šali koliko mogu, onda opet i on tamo, on je sve išao u školu, na fakulte duše mi stovara cime na ciglu da zaradi dinar. Eto, nije se mogli. I sam je Bandić uvijek isticao kako je kao student gradio Zagreb i radio najteže fizičke poslove, sve kako bi preživio. Ova je reportaža nastala baš u vrijeme kada se u javnosti raspravljalo o utjecaju političara iz toga kraja na hrvatsku zbilju. Možda je život naučio da u kamenjaru nema opstanka, nego treba nekud ići, a kud god pođeš treba se snalaziti i ako se nisi snašao, propao si. 80. član Saveza komunista, čija karijera počinje u općinskom komitetu na Peščenici, tih je 90. kada su mnogi iz te stranke prelazili u HDZ, ostao vjeran sebi, točnije SDP-u na čijim krilima postaje gradonačelnik. Mi ne želimo vladati. Mi želimo upravljati gospodarskom i socijalnom krizom u Zagrebu. Mi želimo služiti Zagrepčanima i žrtvovati dio osobnog za dobrobit naših sugrađana. Pozivam sve koji su spremni na isto da nam se pridruže. No idila nije dugo trajala. Predsjednik SDP-a nije ga htio javno braniti kada je posao preuređenja dvorane Lisinski Bandićev poznanik dobio bez natječaja. Apsolutno to je bila greška. Apsolutno. Je li klijentelizam? Da. Milana Bandića. Da, bio je klijentelizam, popravljen je i ono što mi želimo da se više ne događa. O licima Milana Bandića govorio je i tadašnji SDP-ov mladi lav Zoran Milanović. Oni koji ga vide crno ne mogu se objasniti kako je takav vid populizma, jer on jest populist sa svim onim dobrim i lošim što to nosi i što je česta točka u europskoj politici i na zapadu. Kako jedan takav čovjek biva tako popularan kod glasača, to u jednom gradu kao što je Zagreb, to je centar Hrvatske. Oni koji ga vide potpuno bijelo, ne shvaćaju da koncentracija moći, utjecaja, distribucije svega u rukama pojedinca i svođenje sustava na pojedinca nije dobro. Paralelno s rastom i jačanjem političke karijere postao je medijski sve prisutan. O njegovu su političkom instinktu, ali i interesnoj mreži kumova i prijatelja, kao i respektabilnoj zbirci kaznenih prijava, svjedočili novinari koji su pratili njegov uspon. Milan Bandić je stvarno sve prisutan. I to je čovjek velike energije. Ja ga gledam već niz godina. Čovjek zbilja ima veliku energiju i kreće se. Vidjeli ste tu neki kozari bok, neki stol od drveta, on sjedi s ljudima i razgovara. Možete li zamisliti Ivu Sanadera ili Zorana Milanovića u takvoj poziciji? Nakon titule prvog čovjeka grada, neuspješno je pokušao osvojiti onu prvog čovjeka države. Ivo Josipović je u gradu u kojem ste toliko godina vas dotukao. A ljudi jednostavno rezoniraju, a ko će glad vode, to je to. Treba se uvjeriti ljude, a to nije tako. Biće se okej.
Crtice i fakti iz njegova života svjedoče i o osobujnoj političkoj povijesti, kakvom se može pohvaliti malo koji domaći političar. Tako je prenosili su mediji dobio titulu Zmaj od kamenitih vrata četvrti. Ja ću biti najnormalniji i najbolji zmaj. Tempo kojeg je nametao sebi, svojim suradnicima, ali i oponentima, bilo je teško pratiti. Take it or leave it. Baš kao i razinu populizma koji je postao njegova politička platforma. Nije bilo svečanosti koju nije pohodio, radova koje nije otvorio, obećanja koje nije dao. Nema ni periferije ni centra, nego treba i na rubnim dijelovima osigurati uvjete ljudima dostojne života. Iako na nekim rubnim dijelovima grada ni gotovo dva desetljeća poslije nema ni kanalizacije ni vodovodne mreže, njegova je popularnost bila neupitna. On sadi. Meni stoji sve dobro. Pa i lopata. Otvara sezonu plivanja na zagrebačkim bazenima. Neumorno trči. Otvara radove. Vrtiće i škole. Pamti rođendane. Da Bog da vi živjeli 110 let. Da, kako? Najmanje, onda vam ja dođem na rođendan pa ćemo se opet dogovoriti. Da, god Bog hoće. Štiti floru i faunu. Više ja volim patike i ptice nego ti zaštitari. Ja sam češće s njima nego oni. Ja s njima razgovaram. Magnetno privlačan medijima i jednako je nepredvidljiv. Duško, od sebe. Duško, volim. Evo ti jedi mi iz usta. Evo ja ću poslije Duška, mi smo predali. Javnosti su posebno zanimljiva bila i njegova mnogobrojna kumstva, ona najmlađima. To zadnjih 10 godina prakticiram i kumstvo se ne odbija, nego je to obveza i dužnost. Meni to godi. Kao i ona sadržana u optužbama za brojne afere, zlouporabu položaja i pogodovanja kojima je otvorio još jedno poglavlje svoje karijere, ono u Remetincu. No i nakon padova uvijek se ponovno dizao, trgovao, odlučivao. Umjesto škola i vrtića gradio fontane i spomenike. I nitko ga nije mogao zaustaviti. Čak i kada su njegovi projekti proglašavani megalomanskima, a građani za njih izdvajali milijune proračunskih kuna. 4. je tehnički prijem, 4. ožujka. Nakon toga ide uporabna dozvola. I dok je iz stalnih afera koje je teško zapamtiti, kamoli prebrojati, izlazio gotovo neokrznut, njegovi ga suradnici nisu napuštali. Naprotiv, svoje odane pratitelje i simpatizere organizira u stranku koje je dao svoje ime. Šefu, kako su ga zvali, leđa nisu okretali ni onda kada je bio naprasit i neugodan. Uredu minuta da dođete, staje mirno, nemojte me reciti, reci mi šta ste napravili, šta niste, nemoj da malu zovem sada. Ali to je vidio neoprostivo. Ali ja ne razumijem, šefe, ja sam nju poslao da dođe da vidim da ne... Pa ne razumijet ćeš ti, Mirana, razumijet ćete uskoro. Jer vi mene ne razumijete dugo. Čovjek koji je otvarao otvorene rotore, bio u pritvoru i na optuženičkoj klupi, održao ljeto na Savi bez gledatelja, obilato darivao svoje kumove, imao svoje žetončiće za političko preživljavanje i za sebe je ostavio i brojne kritičare. Ispred Velesajma je ovaj plakat. Dok neki delaju, mi ćemo obnavljati. Mene zanima, čisto ovako, evo ljudski vas pitam, kako vam je, je li vam teško sada kad HDZ nakon 4-5 godina što je s vama zajedno dijelio kolač, vas se ovako odriče preko plakata pred izbore samo da im ne naštetite? No možda je najveći javni udarac njegovu načinu vladanja dao novinar i režiser Dario Juričan, koji je u svojim javnim nastupima, baš kao i u dokumentarnom filmu Kumek, razobličio model kojim je Bandić gotovo 20 ljeća upravljao gradom. Voljen i prezren, no sigurno kontroverzan, Milan Bandić za jedne ostaje prodavač magle koji je od Zagreba napravio palanku, za druge jedan od nas, radišan, poduzetan i sposoban vizionar kojeg neće zaboraviti. Veliko hvala jednom divnom čovjeku, vođi, prijatelju, čovjeku koji možda nije imao dovoljno vremena za svoju obitelj jer ju je beskreno volio. Nikada nije propuštao reći koliko mu znači njegova obitelj. Od pokojne majke do svih onih voljenih osoba koje sada ostavio za sebe. Vrijedan je bio. Ostao je, živio je za Zagreb i otišao iz Zagreba, ali Bog je rekao umornom, dođi k meni i odmori se. Puno je napravio za grad Zagreb. Ja sam inače HDZ-ovka, ali strašno me ovo pogodilo. Strahovito puno je napravio za grad Zagreb. I neka mu Bog podari pokoj vječni. Ja imam po puno njega pamtiti. On je meni bil počasni građan, to jest ja sam počasni građan njegov, jer sam igrač Dinama nekadašnji, jel? Tako da je on bil stalno u kontaktu s nama. I
njega se mora pamtiti. Sad koga želi pamtiti, neka ga pamti po dobrom, ali ima i oni koji su bili protiv. Jel? Nikad nije ljude dijelio po ničem. To je to. Jedno najmanje dobro djelo je bolje nego nekakva najuzvišenija, a nerealizirana. Prema tome mislim da je imao jako puno velikih i malih dobrih djela. I ja ću to nositi u srcu. No dok će se ostavštini i stvarnim dostignućima Milana Bandića, gradonačelnika u čak 6 mandata, još raspravljati, mora se priznati jedno. Politička je scena u osvit još jednog kruga neizvjesnih izbora ostala bez jednog od najosobujnijih političara. Čovjeka koji je svoj put od pogane vlake do Zagreba iscrtao na način koji se dugo neće zaboraviti.